dugogodišnji zaposlenik mesne industrije Sljeme od 56. 8. mjeseca, proizvodnja zimske salame, bođole, pršuta i ostali proizvodi, čajne, graničarke, sremske i tako dalje. Radio sam u tom odjelu sve do stečaja mesne industrije Sljeme. A da se vratim u prošlost, kada sam došao u mesnu industriju, bilo je negdje oko 180 do 200 ljudi. Radilo se sve primitivno. Stari strojevi od KT Rabos, valjda. Poslije svega toga direktor Velimir Marton, koji je digao Sljeme, otišao u Ameriku, velike ugovore je napravio za konzervu šunku koja se isporučivala izvozu u Ameriku. Tada je krenulo Sljeme i jaču proizvodnju. Em se radila nova klaonica, em se konzerve radile nove i ostali pogoni svi, rasjekaona i sve to jako brzo napredovalo. Da bi se i kasnije dalje još sagrađivala nova zgrada gdje se konzerva 1 preseljivala u veliku novu zgradu. Tako da je veća još proizvodnja bila za izvoz. A uglavnom se izvozilo i u Švedsku telat koja se ovdje spremala u bijele vagone i tako se isporučivali izvoz. A bilo je izvoza i u Njemačku, za njemačku vojsku se radila govedina u konzervi, u vlastitom soku. Em se isporučivala sitna roba čajna za Rusiju i tako dalje, za sve države. I dan danas mi je žao kad vidim izvana da je to sve propalo, a pogotovo sad kad sam ovdje, kad vidim kako to izgleda sada, kao da je atomska bomba pala. Dakle, ovdje zadnjih 5 ili 6 godina smo udruga koja radi na transformaciji bivše tvornice Sljeme, koja je sada u ruševinama, vlasništvu grada Zagreba. Ideja je udruge da taj prostor transformiramo za sve što je potrebno građanima Sesveta. Sesvete su gradska četvrt koja ima skoro 90.000 stanovnika, koji nedostaje neki sadržaj. To je grad koji se u zadnjih 30-ak godina po broju stanovnika udvostručio uslijed različitih okolnosti. Ovdje tvornica Sljeme je prestala s radom prije 15-ak godina, jer ju je zapravo na neki način dosegao život. Dakle, oko tvornice ni kao grad, dakle, kad je sagrađena, bilo je to negdje na rubu grada Zagreba. U međuvremenu je došlo tisuće i desetine tisuća stanovnika u okoliš tvornice i postalo je potpuno jasno da tvornica Sljeme sa pratećom farmom, koja je bila jedna od najvećih na svijetu, mislim da je po broju svinja bila 3. u svijetu, dakle to je isto bilo u naselju, i 1999. je započeo proces rušenja farme i dislociranja svinja. Prije 5 godina udruga je okupila eminentne stručnjake sa arhitektonskog fakulteta, sa krajobrazne arhitekture, sa prometnog fakulteta, sa elektrotehničkog fakulteta i počeli smo razgovore o budućnosti prostora u središtu Sesveta. Otprilike 130.000 kvadrata je prostor koji je u vlasništvu grada Zagreba i svjesni smo činjenice da je na toj industriji dobrim dijelom su i nikle Sesvete, ali smo isto svjesni okolnosti da je potrebna transformacija za neka nova vremena, za sadržaje koje trebaju Sesvečanima ovaj čas. Ideja je
kroz sve te razgovore i razgovore s građanima i stručnjacima, da se ovaj prostor transformira u središte Sesveta sa bitnim javnim sadržajima poput policije, suda, doma zdravlja, glazbene škole, ali jednog središnjeg Sesvetskog parka, otprilike jedne zelene potkove kakva postoji u gradu Zagrebu, i da ta transformacija bude na potpuno suvremen način, da se respektira zeleno, da se obnovljivi izvori energije koriste, da prometno bude povezana od biciklističkih staza, pješačkih staza i sa tim središnjim parkom koji je danas, vrijeme pokazuje, važna sastavnica svakog života u svakom gradu. I to su vrijednosti za kojima i mi u Sesvetama težimo, da to bude mjesto susreta, mjesto života, mjesto razmjena mišljenja u Sesvetama, komunikacije građana Sesveta, i potpuno smo sigurni da će to biti u neko vrijeme koje je pred nama i ostvareno. Želja mnogih Sesvečana je da se ovaj zapušteni prostor privede svrsi. Napravljene su studije o tome koje bi prostore trebalo sačuvati i preoblikovati u neke nove sadržaje, poput glazbene škole, poput poduzetničkog inkubatora, poput silosa koji bi postali prostori kulturoloških industrija različitih profila, i to je mjesto gdje očekujemo da će biti susret ne samo Sesvečana međusobno, ni dolazak i ljudi iz grada. Samo je 15 minuta vlakom od glavnog kolodvora do središta Sesveta i do mjesta gdje je sada ovih 130.000 zapuštenog prostora. Projekt rekonstrukcije cijelog prostora bivše zone industrije Sljeme je jako važan za cijele Sesvete, jer je to jedini prostor na kojem se može stvoriti novi centar Sesveta, odmah do starog centra. S time da je on, bi se reklo, Bogom dan, jer iako ima neke zgrade na sebi, neke se daju kao silosi i jako dobro iskoristiti, a ostali prostor je slobodan za bilo koje potrebe gradske, a posebno za javne sadržaje. Mi smo prije, puno već godina, 6-7 godina, sa Arhitektonskog fakulteta ponudili jedan projekt Zelene i plave Sesvete koji tretira cijele Sesvete, ali prvenstveno ovu središnju zonu Sljemena, koja bi postala istovremeno zelena i održiva, a ne samo da bi zadovoljila fizičke potrebe prostora za određenim javnim sadržajima. Ona je jako dobro locirana između starog centra i Novog Jelkovca, na toj spojnici, i svi sadržaji osim zgrada, a to su recimo gradski park, to je dakle zona rekreacije, zona dakle života, bih ja rekao, se mogu tu realizirati, koji nedostaju. Glavni gradski trg, na primjer, kojega nemamo ni ispred crkve čak u Sesvetama. Zato smo smatrali da grad Zagreb, koji je nadležan za urbanističke planove, mora promijeniti generalni urbanistički plan grada Sesveta, da se u taj plan moraju unijeti osnovni elementi održivosti i izgradnje mješovite zone
ovdje gdje je danas gospodarska zona, na način da gospodarska zona postepeno odumire i seli se na istok tamo u Sesvetski Kraljevec i Dumovec, da to ne bude rezon odjednom i da ne budu fizički problemi u prostoru, nego da jednostavnim načinom prostor iz gospodarstva prelazi u mješovitu zonu stanovanja i javnih sadržaja koje će najvećoj gradskoj četvrti, znači Sesvetama u gradu Zagrebu, dakle najbrojnijoj, njenim stanovnicima osigurati sve ono što, da ne kažem, više desetljeća strašno nedostaje Sesvetama, koje bi trebale biti istočni, dakle područni centar grada Zagreba. Izložba Fragmenti raspadanja koja je postavljena u galerijskom prostoru udruge Zelene i plave Sesvete sastavni je dio projekta Od Sljemena do dna.
Kada govorimo o vizualnom identitetu tvrtke Sljeme, odnosno mesne industrije Sljeme, tada se moramo osvrnuti na neke početke na koji se onaj kojeg mi danas poznajemo kao Jankića, kao zaštitni znak figure Jankića i logotipa Sljeme zapravo oslonio, a to je bila neka prva inačica iz 30. godina tadašnje kobasičarske industrije obitelji Rabus, na kojem zapravo vidimo lik mladića koji je odjeven u narodnu nošnju sjeverozapadnog kraja Hrvatske i koji na sebi nosi jednu veliku šunku na leđima i u rukama drži košaru punu suhomesnatih proizvoda. Taj lik tog mladića, plavokosog, zapravo je smješten u ambijent grada Zagreba koji se čita kroz siluetu iza njega. Sve kasnije inačice, pa i do samog kraja postojanja tvrtke Sljeme, će se osloniti na taj lik tog mladića. Tako da 50-ih bilježimo varijantu gdje taj mladić, sada već u nekakvoj reduciranoj varijanti, linijski iscrtan, pojednostavljen, stoji na jednoj potkovi, na jednom obliku u obliku potkove u kojoj je upisan naziv tvrtke Sljeme. Ta osnovna inačica će se ponovo redizajnirati 60-ih, gdje će se taj mladić zapravo pojaviti u dvije boje, u crvenoj i plavoj na bijeloj podlozi, što sugerira tadašnje boje naše republike tadašnje. Također ostaće stajati na toj potkovi i bit će jednostavno ponovo, ajmo reći, nacrtan, ne bi li bolje funkcionirao na samoj ambalaži i lišen svih suvišnih elemenata koje je prijašnja varijanta imala. U ruci i dalje drži pladanje na kojem su suhomesnati proizvodi. Kasnije ta će varijanta živjeti do 70-ih, a tada se pojavljuje puno mlađi jedan lik koji više nije, ajmo reći, pomlađeni lik Jankića, koji je zapravo već dječačić, plavokosi dječačić koji je vrlo jedna dinamična figura, pokrenuta, jer je on nastao kao posljedica, pretpostavlja se kao posljedica rada na crtanim filmovima tadašnjih koji su bi u službi propagande i propagandnih poruka tvornice Sljeme i vrlo vjerojatno da je taj zadnji lik dječačića Jankića zapravo nastao u krugu naših crtača i redatelja poznate škole zagrebačkog crtanog filma. Živim u Sesvetama već 57 godina i sjećam se Sljemenovih proizvoda, sjećam se Sljemena jer moji susjedi, prijatelji, većina ih je i radila u Sljemenu. U to vrijeme Sljeme je bio pokretač gospodarstva u Sesvetama. Poslije su došle neke druge firme, Badel, Termotehnika i ostali. Sesvete su danas već, tako rekući, grad. Nekada u tim godinama Sesvete su imale možda s okolicom 10.000 stanovnika. Danas broje preko 95.000 stanovnika sa okolicom i stvarno su postale veliki grad. Ja mogu još nešto reći da kao korisnik Sljemenovih proizvoda u to vrijeme bili su mi njihovi proizvodi jako dragi, a mislim da su jako puno izvozili za Sjedinjene Američke Države, za Njemačku, Rusiju. Sjećam se one šunke koja je bila među top proizvodima iz te industrije. Mislim da i danas su naslijedili možda PIK Vrbovec i ostali.
Evo, drago mi je da je se neko sjetio da se ponovo o Sljemenu nešto priča i kaže, jer ima se što reći. U Sljeme sam došla 68. godine, 17 godina sam tada imala i to je za mene bilo radila sam, došla sam u konzervu 2, tamo se radi konzerve, visoko, koje se steriliziraju na 120 stupnjeva. Radili smo puno za vojsku, radili smo puno za naše tržište, a i mladih je puno bilo nam je lijepo, uživali smo u radu, a bilo je i mogućnosti da se prekvalificirate, da se školujete dalje. Ja sam završila večernju školu ekonomsku i onda sam dobila posao pointera u konzervi 1. Zatim sam otišla u obračun osobnih dohodaka. Danas Sljeme, bila sam u krugu par puta, jako me nekako emotivno razočaralo i evo i sad sam emotivna zbog toga jer na što je došlo, mislim nije to zaslužilo. I mi svi koji smo u njemu radili, bilo nas je jako puno, imali smo razne sekcije i radili smo puno, ali smo se i družili. Imali smo radne sekcije, imali smo razne zabave, slavilo se ono što se već slavilo tada, 8. mart, nagrade smo dobivali za 10 godina radnog staža, za 15, za 20, za 25, evo ja imam prsten još uvijek za 10 godišnjicu što sam dobila i ne bi ga dala ni za ništa na svijetu. I često sada, kada sam u mirovini, naravno, u Sesvetama živim i gledam tog Jankića gore na krovu, mislim rasvate mi se srce i jako sam emotivno vezana za Sljeme jer bilo nam je zaista lijepo. Iako se puno radilo, ali bilo nam je lijepo. Slavili smo sve što se može slaviti. Imali smo i svoj bend, što sam se strašno iznenadila sad na ovoj izložbi. Evo, ovo je naš bend sljemenski i sad prvi put u svom životu vidim slike gdje je moj brat Andrija, evo svira bubnjeve, brat Vlado bajs ili kako se to zove već danas. Dobro, bajs. I ovo su mi svi ljudi poznati, naravno, mnogi već ni nema danas. I tako, evo, već sam rekla, sanjam Sljeme često i sanjam dosta da uvijek kao kasnim. To me strašno nekako, teško mi je, ne mogu stići na vrijeme, a iako u životu nisam nikad zakasnila na posao. Dobar dan. Dobar dan. Pošto su vam ove konzerve Sljeme? Ovo je tu. Te dvije? Da, evo. Evo, izvolite. Hvala. Hvala vam. Hvala vam još jedan put. Evo, dobar tek.